Pa nisam, kako ste vi rekli, ubrao to zato što sam bio jutros u Minhenu na sigurnosnoj konferenciji, potom sam se avionom preselio na Krk, pa smo onda brzo došli ovdje u 12.15 i bavili smo se Porinućem ovoga, ali otprilike shvaćam iz vašeg rezimea o čemu se radi. Dopustite mi jedan manji osvrt. Prvo, Hrvatska je demokratska zemlja, slobodna zemlja, zemlja u kojoj svako može govoriti i raditi u okviru zakona ono što želi i što misli. I što je dobro i zato svaka vrsta prosvjeda. Ako ja to mogu doživjeti, ovo je skup u biti radikalne ljevice, onih koji su već 8 godina u oporbi i onih koji njih podržavaju. Koliko ih je bilo, ne znam, poruke su očito bile ponovno vulgarne, primitivne, koje su u biti plod tog Milanovićevog stila primitivizma, divljaštva koje je snizio kulturu političkog dijaloga, kojeg je on pokrenuo prije više od 4 godine i sada baš svaka šuša misli da može svakoga vrijeđati najgrubljim diskvalifikacijama. Vodila principijelnu vanjsku politiku da bi radila sve za gospodarski razvoj, za opstanak radnih mjesta, evo recimo ovdje radi sada koliko je oko 700? 610. 610 ljudi u 3. maju, plus kooperanti i ostali. Plus 300 kooperanata. Da, 300 kooperanata, dakle skoro 1000 ljudi hrani svoje obitelji, svoju djecu, zahvaljujući jamstvima koje daje vlada HDZ-a i naših partnera za grad Rijeku. Pozvali ljude na Markov trg ili na Gornji grad, su oni isti koji su bili protiv zakona o hrvatskom jeziku, oni isti koji su bili protiv vojne pomoći u Ukrajini. Baš me zanima što oni misle o poruci Putina jučer na početku 60. minhenske sigurnosne konferencije gdje je bila supruga gospodina Navalnjoga, da on eto baš bude ubijen na dan početka minhenske sigurnosne konferencije. Koja je to poruka koju je Rusija poslala demokratskom svijetu? Eliminirali su sve oporbene kandidate iz utrke za izbore u ožujku nekim svojim začudnim administrativnim putevima, a sad su ovog glavnog oporbenog političara simbola otpora Putinu doslovno fizički likvidirali. Ranije se treba ukinuti. Nije vodila politiku očuvanja socijalnog mira, zaštite građana i gospodarstva, onda bi i ovi koji su gore došli na Markov trg plaćali struju, pa recimo po današnjoj aktualnoj cijeni energetskog miksa za HEP koja košta 130 eura. A oni je, zahvaljujući tom lupeškom HDZ-u, plaćaju kao građani 59, a kao gospodarstvenici 62.